Jedino što ti ljudi neće oprostiti je uspjeh. To niko ne prašta. Dok si ispod njih, svima si dobar. Dok si neprimjetan, beskoristan, svi te vole i govore kako je on dobar, kako je on fin. Ali kad počneš raditi nešto korisno, kada ti Bog da malo uspjeha i pomogne ti da podigneš glavu, tada će te isto tako svi napasti kao što su te prije toga u zvijezde kovali. Ovo ti je velika životna škola.